Nalazimo se u Pčelinjaku nadomak Antunovca i razgovaram sa gospodinom Slavkom Stojanovićem, predsjednikom Županijskog saveza pčelara. Gospodine Stojanović, evo, prvo i najsvježije, vratili ste se sa tradicionalnog najvećeg hrvatskog sajma u Gudovcu kod Bjelovara, gdje je bio i tematski skup pčelara Hrvatske. Što se tamo radilo, koje su bile teme na dnevnom redu, imali kakvih zaključaka? Ovo je već 13. sajam, znači već, kao što ste rekli, sami tradicionalni sajam. Na sajmu se pojavljuju izlagači pčelarske opreme, različiti proizvođači, ne samo opreme i onoga što se tiče pčelara, sva oprema, lijekovi, samo prezentacije, što se može kupiti, na koji način i pomoć tijekom godine u pčelarinu. Evo, zahuktali su se već tijekom 2016. godine procedure oko konačnog zaštićivanja domaćeg autohtonog hrvatskog meda. Zadnje vrijeme ste bili, ili tržište je bilo na udaru nekontroliranog uvoza izvana, iz Kine, iz Poljske. A kako je sad situacija? Ministar Tolušić je pokrenuo eto tu proceduru zaštite hrvatskog meda. Pa proceduru zaštite hrvatskog meda pokrenuta je samom udrugom Slavonski med. U principu to su 5 županija pokrenule inicijativu da se organizira 5 županija. Kasnije su se pridružile još 2 županije djelomično. Mi imamo trenutno prošle godine negdje u srpnju došlo do zaštite izvornosti na lokalnoj razini, znači na državnoj razini. Sva dokumentacija je upućena prema Europi, prema Europskoj uniji, tako da očekujemo. Procedura je možda pola godine, godinu, da bi dobili i kao, ne znam, 13., 14. ili 15. artikl hrvatski zaštitu izvornosti hrvatskog meda na razini Europske unije. Znači, to je područje od 500 milijuna stanovnika koje otvara svoja vrata za naše pčelare. Pojednostavljeno rečeno, do sada ste sve moglo se dogoditi da neko nekontrolirano uvede primjerice jednu tonu kineskog meda, da stavi 1 kilogram hrvatskog i da može staviti na etiketu da je to hrvatski proizvod. To je bilo samo jedna od stvari koja je potirana, zatirana domaću proizvođaču i domaću proizvodnju. Gledajte, vjerojatno možda u početku neiskustvo prilikom ulaska u Europsku uniju je rezultiralo da smo mi pristali na nekakve europske normative, pa smo rekli med iz Europske unije i van Europske unije. Trenutno se sa razine Hrvatskog pčelarskog saveza radi na tome da se zaštiti izvornost hrvatskog meda. Tako da će ta procedura vjerojatno potrajati možda godinu, možda čak i 5, ali mi inzistiramo na tome da se hrvatski med deklarira kao hrvatski med, a na etiketi piše med iz Hrvatske ili kako god bilo, ali da svaki naš kupac zna koji je med iz Hrvatske i da je kupio med od naših pčelara. Mogu samo reći trenutno po zadnjim informacijama da je uvezeno negdje oko 1300 tona meda. Ne znamo porijeklo koje, mislim ne znamo, zna se porijeklo da je to uvozi iz Španjolske, preko Španjolske, da li je to iz Kine uglavnom, a izveženo je nekih 350 tona meda. Evo, između ostalog pokrenuta je inicijativa i da hrvatski izvorni med ima i svoju zaštićenu posebnu teglu. Do sad je to bilo univerzalno kao za povrće, ali evo da imate i svoj posebni brend. Slavonski med ima posebnu svoju naljepnicu, etiketu i bit će prepoznatljiv po tome, a Hrvatski pčelarski savez trenutno radi na razvijanju jedne teglice, znači ambalaže koja će biti prepoznatljiva za sve pčelare i bit će prepoznatljiva za Hrvatski pčelarski savez, odnosno za med iz Hrvatske koji će biti brendiran kroz tu ambalažu. Evo, podsjetite malo koliko vaš županijski savez ima članova, koliko općenito košnica ima na ovom vašem području? Županijski pčelarski savez čini 7 udruga sa razine županije sa nekih 750 pčelara koji su aktivni i mislim da je negdje u pitanju oko 440.000 pčelinih zajednica, što različitih tipova košnica. Recite, da li je to u odnosu na prošle godine smanjenje, povećanje, kakvi su trendovi općenito u broju košnica, odnosno pčelara koji se bave uzgojem? Gledajte, svaka godina varira na svoj način. Svake godine neki pčelari imaju gubitke, neki nemaju. Evo, možete vidjeti ovaj pčelinjak koji je, recimo, primjer za mlade pčelare, jednog starog iskusnog pčelara koji je, kao što ste čuli, imao do sad samo jedan gubitak od 90 i nešto zajednica. Znači, većinu problema koje mi sami pčelari imamo zbog svog, neću reći, neznanja ili možda prepušteno, ono, bit će dobro ako bude, ali mislim da čak i ova zima je uvjetovala i očekujemo da bi moglo biti jako dobro što se tiče zime u ovoj godini i godina kao
medonosna godina da bi mogla donijeti dobre prinose. Ako pčelari budu imali s čim ići na te prinose, odnosno paše. Gospodin Josip Bazina, pčelar iz Antunovca, recite nam, gospodine Bazina, koliko dugo se bavite uzgojem pčela? Kada ste i kako i zašto počeli? Počeo sam se baviti, nije baš rano, ani kasno. Zahvaljujući mom prijatelju Biliću Dušanu pokojnom, koji me je zaradio za pčele, a ne mene, nego cijeli Antunovac većinom. I on mi je poklonio 5 košnica u prvom redu, 5 zajednica, ja sam kupio. I eto, od tada to ima jedno 16 godina, 17. Ja i sin smo eto to počeli i ovu smo zemlju i kupili. Koliko trenutno imate zajednica, odnosno košnica? A LR košnice 94 sam imao, momentalno sad ima 93. A sad vidimo za mjesec dana, otprilike, možda bude i manje. Recite, kako će se ova zima, ova sjećanj sa velikim minusima, evo ova veljača je malo i otoplila, pčele su se već probudile, kako će ta zima utjecati na ovogodišnju, da kažemo, pašu i općenito prinose? A na pašu ne znamo, evo, gospodin Pipunić poruši nam sve, i bagreme, i kanale, pokosi, nema paše, jedno evo ovdje ovi moji par bagrema, prošle godine nije bilo ništa bagrema. Repce ima posijano, da li će medit, da li neće, koji prošle godine je 50% manje. Pa da ti GMO-i, kako je vrag, ne znam kako se to već zove, sučno. Ne medi, nema. Ja sam nekad tu vrto bagrema, se šume bile tu i 3 vrcanja imamo, ne selim nikuda, a bagrema prošle godine ništa, repce 50% manje, suncokreta isto manje i tako. Eto. A ja mislim, ako Bog da, da će biti. Koliko imate u prosječno prinosa meda po jednoj godini? Pa ja od to 3 vrcanja bude po to jednoj košnici 12-13 kila, ne selim nikuda, to 3 puta po 12-13, 30 kila. Otprilike tako. Recite, kako biste preporučili evo, zaštititi, odnosno pripremiti jednu košnicu prije ovakve zime koja je bila dosta, možemo reći, jaka? Pa dobiva se lip pčela i sam pišu ovi pčelari, profesionalci, kaže da se tamo u 8. mjesecu treba pčelu pripremiti da bude u ovom mjesecu dobra. A mnogi, jednom prilikom sam inženjer je tamo na Vinkovačkoj strani, dali mu mi 5 rojeva, došli kod njega da vidimo kaj ja vrcao. Šta si vrcao? Da vidimo gdje je to. On vrcao iz plodišta. Pa ti će meći što Bog se pomogao. Šta će pčela, od čega će živit? Daj meći tu pogaču odmah. Tako da ne šparam kad vrcamo, ostavimo. To zadnje vrcanje kad je suncokret. I mećem pogaču. Mećao sam negdje u 9. mjesecu. Imam tam zapisano na pamet da ne znam, jednu pogaču, mećao sam drugog prvog, drugu pogaču, drugog, treću pogaču. Evo danas sam htio raditi, ali sutra ću ako Bog da, 4. E sad, neka treba, neka ne treba, pošto malo i bolesan, bole me te noge, pa vidit ćemo, trebamo izviditi, ali ima meda, nema meda i tako. Da li ste preporučili mladima evo, da se bave, kako mladi prihvaćaju evo, ovaj, da kažemo, hobi ili posao, zahtjevan posao rada sa životinjama, sa pčelama? Moji mladi pčelari, ko sam rekao prije u Bilića, da nas je sve zaradio i naučio. Ako mislite da radite lako novaca, novci se lako ne zarađivaju. Treba puno raditi, puno učiti. I ne može biti kod sela i kod žene kod kuće. Ili u gostioni. Ja dođem ovdje ujutru 7:30 i 7 nekad. Pa budem do navečer do 7 do 7:30. Ne idem kuće ručat, nije mi daleko. Ponesem sebi jeste taj kontajner. Tu i vrcamo nekad. Cijeli dan. Osobno kad se roje.